I nemojte se uloviti u zamku gledat kako su vani neki zli ljudi, to teorije zavjere. Dakle, teorije zavjere nisu uopće teorije. To je sve to. Ali nije li to prekrasno? Da, dakle, ljudi koji žele održati status quo moraju ulagati sve više i više energije i truda i napora da bi održali status quo. I sve im loše ide. Sve im teže, pa mislim, ne može. I to je super vijest. No, tek će postati zanimljivo, je tek početak. Da, biće super. Totalni rock and roll. Jer može biti bolji trenutak za inkarnirati se. Ajmo nas, evo, nađite mi u zadnjih, evo, 10.000 godina. Zadnjih 10.000 godina, periodu povijesti. Kad ste mogli iskusiti širu lepezu čudesa i dobrog i lošeg i transformacije.